In media res, je li, e, Splitska takozvana Dioklecijanova palača je zapravo Jeruzalemski hram koji je, je, koji je Dioklecijan obnovio. Ovoga, njega to onda stavlja uz, je li, u jednog od tih ovaj, e, obnovitelja hrama. Njih ima više je li, u starom zavjetu, ali on je prvi, razumeš, ovoga novovjekovni, da tako kažem, novozavjetni. E sada, pazi, ovoga, znači, prema izraelskim arheolozima, a, uh, jer se on zove Izrael i tako dalje, on je rekao da očito oni traže krivu stvar na krivom mjestu. Razumiješ da tamo ne postoji dokazi da postoji Jeruzalemski hram tamo. Međutim, u Splitu imamo Imamo to, znači imamo taj Salem, odnosno solim, odnosno solim i to je mjesto gdje zapravo gdje dolazi prvo Abraham kasnije i David. A, a, a Abraham kada dođe u svetu zemlju, on odlazi na brdo morja, jeli, ovoga, znači, mi imamo to morijansko, odnosno marijansko brdo. Znači im je obroncima, kaže, ovoga, napravljen hram. Kao šta, <laughs> Ka šta je. Ovo nikad nisam rekao u javnosti. Kad sam pisao ovu knjigu nisam ni znao. Morija na grčkome znači uh, maslinski gaj u blizini hrama. Znači mm -hmm. maslinski vrt u blizini hrama. Maslina. Maslinska gora. razumiješ Znači, Maslinska gora mm -hmm. ovoga... Znači, to ti je, to je sada to. jedan toponim iz Novog, iz novog Zavjeta, razumiješ Znači, u blizini hrama. Mi tamo gdje je Isus uhapšen, je li tako? <laughs> ovoga na Maslinskoj gori. ali bilo obdijenje pa ga uhapsilo. Ovaj... Onda imamo Jadro, jeli Jadran. Onda imamo neke toponime u Dalmaciji koji su ovako kao makirina. Znaš, makir je, Odnosno, Mahir je m, moj sjevnečak, razumiješ, koji vodi jednu od, da tako kažem, divizija, mm -hmm. <laughs> razumiš, za iskrcavanje. I kad ja pogledam tu gdje je Mahirira, da se mene pita, ja bi se tu iskrcao. Naš ono, pličak, evo ovaj, sabun doli, mm -hmm. u blizini nekoliko izvora. Znaš, ono, eh. znači... Bićeš bolje. Gdje ćeš bolje? I još tu nekoliko uzvisi čin razumiješ, tu ispred... Za zaštitu, e, o, nema ni evo na, e. Da, Evo nas, kužiš, tu smo. <laughs> Došli evo. na gotovo. E. Onda imaš taj Gat, odnosno Gata, gata. Ali, Bosra, odnosno Bosna, mm -hmm. razumiješ. Onda imaš, ne znam ja, samo malo pomakneš, recimo, Elgida, znači, ovoga, Jarić jeli, mlado od koze, mlado od jarca, jeli. Tragurion znači, odnosno trogir znači to isto, samo na grčkom. Ovaj... Pa kaže da je Elgida, odnosno Tragurion, da je bio blizu naš ono izvora. Pa je ti Pantana tamo, razumiješ ono. Ovaj, i tako dalje, i tako dalje, toga je milo milišić jel? Mm -hmm, ovdje. A onda imamo i te, razumiš, imamo te arheološke paralelizme, recimo taj Salomonov zid, razumiš, koji je očito taj zid koji je ovdje nestao manje više skroz u jednoj toj eksploziji divlje gradnje ovdje u našem sada susjedstvu, ovdje gdje mi sad razgovaramo u vašoj kući. A to je bila najveća megalitska zidina Europe do nedavno. Koliko je bila? Na oko duga... 1600 metara, oko milje je bila wow. dugačka, najmanje. Ne se mogu vidjeti neki ostaci danas malo. Ima tamo kod DNI rezervara pa kad priđeš ovu brzu cestu onda se vide tu negdje. Mm -hmm. Ali zanimljivo je još nešto kada to budeš obilazila možemo jedno oni skupa, onda se vidi da su oni bili da ta zidina nije imala nikakvu obrambenu svrhu, jer se ona i prije prekida, baš kako obja, objašnjeno u Bibliji, razumiješ Znači, ono, to je jedna zidina koja, Salomonov zid, koji jednom se prekida, pa se nastavlja, pa se prekida, pa se nastavlja. Znači, on je očito imao neku drugu svrhu. Onda imaš taj Ezekielov tunel, razumiješ Znači, Ezekijin tunel, odnosno, znači, Biblija kaže da se ovaj, da se jeruzalemski hram, ovaj, odnosno da, da, se on obskrbljivao tunelom koji je napravio Ezekija, jedan od kraljeva lokalnih tu. Eto ti ga u Splitu, devet kilometara ide, pardon, tunel, ovaj, Navodno je to neko napravio na ruke, mašklino za par godina. Sa znači, čemu mi pričamo? Taj tunel ide, 25-30 metara ispod zemlje on je monumentalan. Znaš? Ja sam zahvaljujući ovoj jednoj svojoj prijateljici iz Splita Nataliji Prinči, ona mi je organizirala pa smo to vrali. Aha, išli a ti počin, proč... počinje počinje pa izlazi? Pa jedno tamo na mostinama, Dobro. on već tamo ulazi i onda ide. On ti otprilike slijedi ovu cestu. Znaš on Aha. ide ovako pa onda ono. Onda šoši pravim kutem i onda ide prema gradu i tamo dolazi do brodarice. I, ovoga, i tamo se može vidjeti, jer kad je rađen joker ili jedna od onih zgrada mm. na brodarice, tamo možeš ono, kao, znaš, to naše šibicarenje. Kao bilo je uvjet, naš, ono oni to konzerviraju pa da se to može vidjeti. Možeš vidjeti, ali pitaj Boga gdje je ključ, razumiš? Znači da, to da, u nekom podrumu tamo možeš vidjeti kako to izgleda. I onda to ide dalje do vodovoda Znači gdje je zgrada vodovoda, ona Bajamontijeva mm -hmm. priko puta, što smo mi zvali općina, pa više nije ni općina u našim pre, ko, kontinuitetima. I onda, ajmo reći, ono, uz usijek pruge na zlatna vrata, otprilike, ovoga, wow. tamo to ide. I... Znači, to se čak može i obića. Može se jednim dijelom, aha. možeš jednim dijelom preko ovih speleologa, preko mm. rađe i tako dalje. On nas je baš vodija ovaj, tamo ovaj i dobro i tako, taj, taj, to je taj tunel eh? da i onda imaš uopće ovaj imaš uopće znači oblik hrama koji odgovara znači jeruzalemskom Hram, je hramu ja. I jedna od mojih neobjavljenih knjiga koja čeka a pitaj boga koliko već ovoga da se ja sastavim sa vrimenom Ovoga, ja sam napisao jednu knjigu koja se zove Jeruzalemski hram u Splitu, koja je, u kojoj ja, ona prvo znači, počinje sa tim biblijskim kontekstom i to Splita i okoline, znači da postavimo tu taj kontekst. Onda idem u zapravo sve poznate rekonstrukcije hrama koje su napravljene ikada. Znači, ko se god bavio Jeruzalemskim hramom od bilo katoličkih, bilo židovskih, bilo muslimanskih ovih učenjaka, znači od svetog bede do majmonida, do znam pojma ovih uh, ajzaka njutna mm. i tako dalje, mnogo jezuitskih ovih uh, svećenika se time bavilo i tako dalje. I znači, i ja tu postavljam sada jedan, zapravo ja idem u svu tu analizu, znači sa svim živim tlocrtima, da vidimo, prvo da se utvrdi da ne postoji konsenzus o tome, znači kakav uopće hram oblikom treba biti. A drugo, ovaj, e, istoga je razvidno da postoji dvije škole mišljenja jedna je da hram mora biti savršeno pravilan, to su manje više barokni katolički mislioci, to je takozvani tabor Viljapanda, jer je jedan od tih velikih rekonstruktora hrama, da tako kažem, pa onda je na osnovu njega napravine skorijal u Španjolskoj, Ovo, na osnovu njegovih tih, znači eskorijal ovaj u španjolskoj taj kraljevski dvorac je napravljen kao rekonstrukcija jeruzalemskog hrana mm -hmm. i ovih većinom židovskih rabinskih izvora koji kažu da on je zapravo ekscentričan razumiš sad u kojem obimu i tako tu, dalje i tu postoji stalna ta nekakva debata između njih rasprava koja traje stoljećima e, nakon toga Um, nakon toga ja idem u, u, sve žive rekonstrukcije Dalmatinske, ove Dioklecijanove palače koje su ikada pravljene, do ovih najmodernijih, najrecentnijih. Tu također nema nikakvog konsenzusa. Većina je ovo, ovo mi što imamo danas referentnu ovu znaš onu znaš onu na razglednicama što mm -hmm. se pokazuje to ovaj jedan njemački ili austrijski, samir, sam to danas sada to radi. Navamo sad ta sva imena. Je, to je onako fantastično. Je, to je onako izmaštano. Mm -hmm. Znači, niti recentna istraživanja ne pokazuje da je to tako izgledalo. I tako dalje ovaj imamo na kraju krajeva mi sada postaje jasno da je andreja paladio znači najveći zapadni arhitekt svih vremena otac renesansne je li, ovog, arhitekture i, ne, i klasike inače povratka klasike ovaj, unutra da je prvu rekonstrukciju palače napravio on i da je ovoga i postoje neki konstruktivni, odnosno dekorativni elementi palače koji su postali osnova za svu takozvanu paladijsku arhitekturu. To ti je dvorska arhitektura čitavog svijeta i da tako kažem svih palača državnih i tako dalje. Sada kreneš od Londona, do Capitol Hilla, do Canberra, do vamo tamo. Znači, ona zapravo crpi inspiraciju iz Dioklecijanove palače. Znači, što je... Mislim, kako mi to ne znam. Ona nije bila niti Kastrum. Za živit za obranice. Nije, niti je bila. Tako <laughs> je, niti je bila. I onda a zapravo naša narodna predanja kažu da je ona bila nešto sasvim drugo. Ona govore o tome da je da je ona svijetlila u noći, mm. da se vidjela nadaleko, da su iz Ko nje su to, tutnjale munje, mm -hmm. munje razumiš, vrcale munje, čula se velika tutnjava, gromovita, ovaj, da su unutra gorile velike vatre, kulja od dim, svašta nešto, ovaj, ali da ne idem sada u ta razmatranja, jer će otići jako daleko u tome, ali uglavnom pri kraju knjige ja dajem jedan zapravo objašnjenje koje nije baš tako ovoga uh, neobimno. Onako je baš, što bi reka Šime Milinović, zamirito. Znaš, <laughs> ima toga dosta. Šta je, koja je bila njezina svrha i kako je dokaze imamo za to. I na kraju dajem jedan zapravo proračun matematičko geografsko astronomski šta ona znači ona je zapravo jedan ona je zapravo jedan astrolab između ostaloga zato što je ona usklađena sa prolaskom nebeskih tijela i ona kao takva je jedan genijalan sistem koji pretvara na, na analogni način znači svernu trigonometriju, jer ti da bi računala efemeride nebeskih tijela i tako dalje, ti trebaš poznavati svernu trigonometriju koja je notorno teška za računanje. Uči već tako. <laughs> tako je. A ako ti to prebaciš u ovoga u planarnu, znači u ravninsku trigonometriju, onda je to ringe, ringe, raja. Onda je to Pitagorin teorem. To može mm -hmm. Dite računati. I ona zapravo i to je jedan ingeniozni računar, razumiš, koja zapravo služi i za kartografiju, i za nebesku, i za proračun gibanja nebeskih tijela. I ona je u principu, ona je to čvorno mjesto, splet, jel? Jel, gdje nebo dotiče zemlju, jel? Dakle, split. Jeli? A ovoga, hmm. a a ona ima i, ona znači mjeri sve. Ona je sve mir. Mm -hmm. Razumi. Ona je kao što te. je i naša ima, ime sve mir je zapravo jer se u Antici se mirilo prema nebeskim tilima. Jasno. razumiješ? Znači, to je ono što sve miri. Ja? A ovoga ali ova palača je to spustila na nebu, na, na, na zemlju, zemlju i time ona postaje to naš, ono, kako na nebu, tako, tako na i zemlji. na zemlji. je li, As above so below. Mm -hmm. Tako da ona je ona ingeniozan jedan aparat, razumiš, koja sad se postavlja naravno pitanje, a zašto bi neko to radio, je li? Ali očito su I ko oni... je bio <laughs> pa evo, njegovo je ime Božji ključ, je li? Diokles. Diokles. Je, Boži ključ, Božji ključar. Je a ako pogledaš heraldiku ko ima, tko e, ko drži ključeve, je, ovoga, heraldički danas, to je papa, znači on je bio vjerski poglava, što mi znamo da on nije bio, jer on je bio kao rimski car, on je bio prvosvečenik, je, samo što nas uče, razumiš da on nije pripadao kršćanskoj da je, tradici. Da, da, progonio kršćane Što je, ovaj, da bio. ali najvjerojatnije je, s time što mm. najvjerojatnije prema Gibonu i ostalim povjesničarima to uopće nije bilo toliko gobima. To što je on progonio kršćane ne znači da on nije bio kršćanin. Stalin je progonio komuniste, pa mm -hmm. on je arcikomunist. jel? Mm -hmm. Hitler je progonio one svoje iz SA, tamo ih pobio u noći dugih noževa, to ne znači da on nije nacist. Jeli, tito je imao pungul, goli otok je, i gradišku razumiješ gradišćanskih hrvata srba i ostalih je li tih ovoga komunista i drugih ali to ne znači da on nije bio komunist tako i sa dioklecijanom jel ali mi znamo iz povijesnih i inih izvora znači da je njegov stric sveti Kajo, ovdje tu je komšiluk, jel? je, je, sam je ovoga, sam ja u centru. Ovaj, sveti Kajo, on ti je rimski papa, bio on je stric Dioklecijanov, njegova žena je svetica, ovoga, sveta Priska, je li? Sveta, njegova čerka je svetica, sveta Aleksandra, njegov posinak, ja mislim čak da je sin, ali to je druga priča, jel? Njegov, znači, Konstantin je svetac, njegova konkubina, zaručnica kako god hoćeš, Jelena je svetica. Njegov brat Konstancije Klor je svetac. A, A on? Njegovi vojnici, Mislim. sveti Artemije, sveti Uraj, Juraj, sveti ovaj, sveti onaj, svi su sveci. Jedino on nije niti kršćanin. Nemamo niti njegov kipu, Dioklecijanova palač. A Dioklecijanova palač? barem ono, ali što ja znam of, evo, ajde da ostane nešto i za neki drugi put jer vjeruj mi da priča što du dulje, dublje uloziš u nju postaje sve bizarnije <laughs> vjerujem, vjerujem.